Radno okruženje u Adobe aplikacijama nije nešto što ne može da se promijeni. Postoji mnogo načina kako možete da prilagodite radno okruženje svojim potrebama i da time olakšate sebi korištenje programa i ubrzate rad. Kao prvo, kada otvorite novi dokument, onda će se svi paneli popaliti i sa leve strane i gore i sa desne strane. Sa leve strane je panel sa alatima koji se zove Tools panel i tu su alati, u ovom slučaju je to Illustrator, ali to možda bude i Photoshop i InDesign. Iznad Tools panela nalazi se Control panel ili u Photoshopu se zove Options panel, panel sa dodatnim opcijama i sa desne strane su ostali paneli. Svi ovi paneli mogu da se prilagode vašim potrebama. Kao prvo, Tools panel u gornjem levom uglu ima ovu duplu strelicu i ako kliknem na nju, vidjet ćete kako će alati da se poređaju u jednu kolonu. Na ovaj način se oslobađa malo radne površine i imate više prostora za rad. Ja to neću raditi zbog toga što ako poređam alate u jednu kolonu, vidjet ćete da se ne vide svi alati, znači neki su jednostavno dole ispod ovog taskbara. Tako da ću vratiti Tools panel da bude u dve kolone. Također, mogu ovdje da kliknem na ovaj crni deo ili na ovu ovdje traku malu i mogu da kliknem i povučem ovako i pustim levi taster miša i vidjet ćete kako ću odvojiti Tools panel od svog mjesta sa leve strane i sada on pluta. Tako da sad mogu da kliknem i da ga povučem gdje god hoću i gdje mi to više odgovara. Ja ću ga ipak vratiti ovdje skroz sa leve strane. I Control panel ili u Photoshopu Options panel može da se odvoji ovako i da pluta. Možete ga staviti dole, gore, gdje god hoćete, ja ću ga ipak vratiti gore. Ostali paneli sa desne strane također mogu da se podešavaju. Vidjet ćete da ih ima dosta i da su oni poređeni u grupe. U nekim grupama ima po tri panela, u nekim kao ovdje dole ima dva panela samo. Kompletan spisak panela je dosta veliki i u svakoj Adobe aplikaciji nalazi se u window menu. I ovdje ćete vidjeti da su poređeni paneli po abecednom redu i ovdje ćete vidjeti i da to nije ceo spisak, postoje podgrupe tih panela, podgrupe, podgrupa i tako dalje. Broj panela je jako veliki i zbog toga je bitno da možete da prilagodite panele svojim potrebama. Kao prvo, sigurno će biti panela koji vam ne trebaju, koje retko koristite. Te panele možete da izdvojite iz grupe, recimo ovdje da je u pitanju ovaj panel Color Themes. Mogu da kliknem na njegovo ime ili na njegov jezičak i da ga izvučem ovako van i vidjet ćete kako će se on odvojiti i bit će u posebnom prozoru. Obično prozori mogu da se menjaju, to jest da se povećavaju i smanjuju. A ako vam ne treba taj prozor, možete da kliknete na X i da ga ugasite. Tako mogu bukvalno za svaki panel koji mi ne treba, mogu da ga ugasim. Da ne opterećuje ovu desnu stranu i da me ne zbunjuje. Također, ako ima panela koji vam često trebaju, da ne bi stalno ulazili u window menu, možete da kliknete i možete da pozovete taj panel i naravno, da ne bi stajao ovako da pluta, mada može tako i da ostane, mogu da kliknem isto na njegovo ime ili na ovaj jezičak i mogu da ga ubacim negdje gdje ima mjesta ovdje sa desne strane. Tako možete bukvalno za svaki panel koji vam treba, možete da kliknete i da ga ubacite ovdje u ovaj prostor sa desne strane. Ako hoćete, možete i da preraspodelite ove panele, znači da prevučete iz jedne grupe u drugu grupu. I možete još nešto da uradite. Ako pozovem panel, recimo, koji se ne nalazi ovdje sa desne strane, i ako se sad pojavi u svom prozoru, mogu i ovako nešto da uradim. Kliknut ću i zalepit ću ove panele ovdje sa njihove leve strane ovog ovdje dela, tako da sad formiraju dve kolone. I sad mogu ove panele da preraspodelim u dve kolone. Evo, ovaj ću staviti ovdje dole, recimo, ovaj ću staviti iznad njega, ovaj ću staviti zajedno sa njim u grupu, ovaj ću staviti u grupu zajedno sa ovim donjim, a ova dva mogu da spojim u jednu grupu. Tako da možete da raspoređujete panele kako god vam odgovara.
Međutim, sada ovi paneli zauzimaju dosta prostora i mogu da upotrebim kao kod Tools panela što je bila dupla strelica u gornjem desnom uglu, tako i svaka od ovih kolona ima duplu strelicu samo ovdje u gornjem desnom uglu. Mogu da kliknem i mogu da sakrijem ove kolone. Ono što ćete vidjeti da će se desiti jeste da će paneli biti sakriveni, ali ostaće vidljiv ostaće vidljiva njihova ikonica i ostaće vidljivo ime panela, tako da znate o kom panelu se radi. E sad, kako ovo funkcioniše? Mogu u bilo kom trenutku da dođem i da kliknem na bilo koji od ovih ovdje ikonicu ili ime i vidjet ćete kako će se panel upaliti. Praktično ovo funkcioniše kao nekakvo dugme koje pali panel ili ako kliknem još jednom koje gasi panel. Znači mogu da upalim panel ili da ga ugasim. Tako možete bukvalno bilo koji od njih. Poslije nekog vremena naučit ćete koja ikonica predstavlja koji panel i ime panela vam više neće biti potrebno, tako da mogu da dođem ovdje na ivicu ove kolone i mogu da kliknem i povučem na desnu stranu. Na ovaj način sam sakrio imena panela i ostale su samo ikonice, tako da sad ovi paneli zauzimaju još manje mjesta. Sve još uvijek funkcioniše kao i pre, ja na jedan klik pozivam panel, na još jedan klik gasim panel. Mogu još uvijek da ih premještam i recimo premjestit ću ih ovamo u ovu kolonu. I ono što je super, svi paneli su tu na jedan klik, ali zauzimaju jako malo mjesta, ja imam dosta slobodnog prostora za rad. Ako vam se svidi to okruženje koje napravite, možete da dođete u gornji desni ugao, ovdje, ovaj padajući meni, i možete da snimite, to je sačuvate ovo radno okruženje. Otići ću ovdje na New Workspace. Pojavit će se prozor u kojem me ilustrator pita kako ću da nazovem ovo radno okruženje. Mogu ovdje da kliknem i nazvat ću ga recimo moje radno okruženje. I kliknut ću OK. I sada kada čak i ugasim ilustrator, ilustrator će zapamtiti položaj ovih panela. Trebalo bi da se sljedeći put ilustrator upali sa istim ovim rasporedom panela. Međutim, čak i da se to ne desi, sada možete vrlo lako na jedan klik da pozovete svoj raspored panela. Na istom ovom mjestu gore desno imate spisak gotovih, tako da kažem, radnih okruženja koja stižu zajedno sa ilustratorom. Ovo su radna okruženja koje su napravili dizajneri iz same firme Adobe. I ja na jedan klik mogu da uključim bilo koje od tih radnih okruženja i vidjet ćete kako se menjaju paneli. A ovdje na vrhu je ovo moje radno okruženje koje sam snimio malo pre. Isto na jedan klik mogu da ga pozovem i on će vratiti raspored panela kako sam ih ja stavio. Ako vam radno okruženje više ne treba, možete da odete ovdje skroz dole na Manage Workspaces. Mogu da kliknem tu i odaberem radno okruženje i mogu da ga obrišem. I potvrdit ću sa OK.